Danas je cvjetna nedelja i evo, rasvali se vani cvjetovi u Hrvatskoj, a tu dolazi zima u Kamberu. I onda mi tu malo gledamo stare snimke na televiziji i našli Rubala show, gdje lijepo pjevaju, lijepo sviraju, ali samo u jednom glasu, niko tercu ne drži. E pa sad ću ja tercu otpjevat s njima. A Valen će isto svirat svoju čuvenu dalapu od 140 basova. Iz 52 godine staru. 52 godine staru. Najbolji model koji je dalapa ikad proizvela. Kako se zove? Super Maxima A. Super Maxima A. Ok. Evo jedna poznata pjesma. Ja ću pjevat tercu kad ovi neće. Mislim, možda ne znaju šta ja znam. Ali lijepo pjevaju, lijepo sviraju.